Na trodnevnom teniskom turniru kojega je u Gorancima organizirao tamošnji teniski klub Spin vlasnice Jagode Knezović sudjelovalo je 16 natjecatelja iz svih krajeva Hrvatske Republike Herceg-Bosne, a danas je odigrana završnica u kojoj je rezultatom 2:1 u setovima Ivica Leko svladao Vladu Bošnjaka. Prema riječima Vinka Vice Vrančića, voditelja teniskog kluba Spin, ovaj turnir je pokušaj animiranja tenisa u ovoj regiji, te da je pun pogodak, a o budućim planovima teniskog kluba Spin kaže: Daljnji rad tenis škole Spin će se manifestirati kroz zadaće otvaranja tenis škole, kako za djecu i omladinu, tako i za rekreativce. Mislim da jedan ovakav pokušaj bi bio potreban i sama jedna podrška kako civilnih struktura, tako i sportskih djelatnika ovoga grada. Evo, vratimo se malo još samom turniru. Kažite kakvi su rezultati, koliko je natjecatelja sudjelovalo? Ukupno broj natjecatelja je 16. Evo, već imamo par dana, znači petak i subotu i danas nedelja završavamo sa finalima. Upravo je odigrana i finalni meč gdje je Leko pobjedio Bošnjaka sa 2:1 u setovima. Gospodin Ivica Leko, pobjednik teniskog turnira kojega je u Gorancima organizirao teniski klub Spin. Gospodine Leko, na početku vam čestitamo, kažite kakav je bio protivnik? Hvala lijepo. Protivnik je bio izvanredan. Sa pobjednik se nije znao do zadnjega trenutka. Odlučilo se u zadnja 2 gema, 6:4 u trećem setu, znači mogao je pobjednik praktično biti i moj protivnik. Kažite, kako ste se odlučili prijaviti na ovaj turnir? Pa ja sam zaljubljenik u tenis. Obzirom da sam iz ovoga kraja, došao sam u Mostar u posjetu i čuo sam za turnir i prijavio sam se. Zajedno sa ovim prijateljima iz teniskog kluba Mostara. Kažete, hoćete li i dalje sudjelovati na ovakvom turniru? Pa ja se nadam da ću sudjelovati ako se zateknem u tom periodu u Mostaru. Vlado Bošnjak, jedan od finalista. Ja vam čestitam što ste ušli u finale, no nažalost niste pobjedili, bilo je gusto. Kakvo je prema vašem mišljenju bilo danas na turniru? Pa prvo bih se zahvalio organizatoru turnira koji je odličan i ja se i dogodine vraćam na isti turnir. Tenis je sve popularnija igra u Mostaru, u Hrvatskoj Republici Herceg-Bosni, a da ne govorimo u svijetu, gdje je prema procjenama odmah iza nogometa. Nadamo se da će teniski klub Spin, koji je pokrenut samo entuzijazmom i ljubavlju za tenis supružnika Knezović, te uz pomoć nekolicine sponzora, dati novu Ivu Majoli ili Gorana Ivaniševića. Tko zna?